Nova tema, što je još zanimljivo u našem gradu, zločinaca, ropstva, ilegalnih pokusa, tamo niko nema pištolj, jebote, niko nikom kaže što ja te ja ubijem je slično, ono, niko nema pištolj, jebote. Kažu, građani bi se trebali boriti protiv korupcije, kriminala i hrvatske vladine zločinačke firme, a čime niko nema pištolj, tam treba s kulice mahat po zraku i nadat se da će oni pobjeći. A nego znam da nek put malo se smijem dok pričam, jer malo sam i komčan, a nek put baš ne mogu kontrolirat svoj izgovor, emocije, jer me opsjeda neki magni duh. Ali uglavnom ako očekujete da ću ja mahat kurcem po zraku i pobjedit vladinu hrvatsku zločinačku firmu, zločinačke organizacije, to mi sigurno neće uspjeti. A inače nemam ni novaca ni pištolj, pa kak bi ja mogu ikog pobjedit možda u vašim snovima, na primjer. A policija i vojska vode totalnu zabjeru protiv civilnog stanovništva, isto koji hrvatski vladini doktori SOA. A znači, nemojte očekivati da ću ja nikog pobjeđivat, jer svi oni vode neku igru koja je zamišljena tako da njihove žrtve uvijek gube. I policija, i vojska, i doktori, i vlada, i suradnice su vode neku igru koja je zamišljena kako njihovi žrtve uvijek gube. Niko se neće javiti ni na mail, ni ništa.